Inače, botanički vrtovi su u stvari vrtovi koji se u mnogome razlikuju od vrtova drugih koji imaju sadržajne i različite vrste. U slučaju botaničke vrtova biljke moraju biti dokumentovane. Dakle, svaka biljka ima porijeklo svoje i opisana je, odnosno dokumentovana je, i to čini botaničke vrtove drugačijim u odnosu na druge bašće, vrtove itd. Botanički vrt je, nažalost, preživio, Zemaljskog muzeja Bosne i Hercegovine, preživio je tri stradanja velika, to su tri rata. Znate, i svaki put se zbirka botaničkog vrta, odnosno fundus biljaka, smanjivao. U ovom posljednjem ratu ili agresiji na Bosnu i Hercegovinu znatna šteta je načinjena botaničkom vrtu, ali se uposlenici zaista trude da taj vrt ponovo dobije onu važnost koju je imao prije početka ovoga rata. Po posljednjem popisu koji je rađen prije desetak godina, dakle, botanički vrt je imao oko 1200 jedinki, gdje je određene autohtone drvenaste biljke i zeljaste biljke poredane u 96. Dakle, predstavljeno je u botaničkom vrtu Zemaljskog muzeja 96 porodica, od toga 460 biljnih vrsta sa 1200 cirka biljaka koje su tu zastupljene. Interesantnost i posebnost botaničkog vrta su svakako ugrožene, potencijalno ugrožene, reliktne i endemične biljne vrste. Biljke u botaničkom vrtu su skupljene na tri načina. Jedan je donacijom, dakle različite institucija i pojedinaca. Drugi je razmjenom Delectus Seminuma, to je jedna publikacija gdje 360 različitih vrtova u svijetu u stvari šalje popis svojih sjemena koje mi možemo u naučne svrhe da dobijemo putem razmjene, i ovaj botanički vrt također šalje drugim botaničkim vrtovima također svoje interesantnosti. I treći način, i vrlo značajan način, jeste odlaska na terene. To upravo govori o tome da se ovdje lokalna flora u stvari proučava, donose se biljke sa različiti i geografski i pedološki i klimatski ekološki uvjeta i uzgajaju se u vrtu. Dakle, tu onda se pokazuje stručnost hortikulturnog uzgoja tih biljaka, a također su u botaničkim vrtovima kao i svim drugim nalaze i egzote. Dakle, to su biljke koje ne rastu na području Bosne i Hercegovine i one su interesantne za šire građanstvo koje je u mogućnosti, kao što ovdje imamo sekvoju kalifornijsku iz Kalifornije, da vide u stvari kako se one također aklimatiziraju i uspijevaju u uvjetima klimatskim i ekološkim Bosne i Hercegovine. Tako da imamo i kolekciju egzota, dakle alohtonih ili stranih vrsta, i autohtonih. Malo prije sam spomenula podatak da spadamo kao država na peto mjesto po broju rijetkih endemičnih vrsta. Ja bih izdvojila bosansku peruniku, bosanski ljiljan, bosansku zvončiku. Dakle, to su sve zeljaste biljke, a njih je preko 100 zabilježeni kao endemični. Jedan podatak vrlo važan. Ja sam prije par mjeseci napravila izložbu Karanfile cvijeće moje. U samo toj izložbi sam predstavila 9 vrsta karanfila. Dakle, to vam je samo jedan podatak da kažemo koliko je Bosna i Hercegovina bogata sa prirodnim resursima, odnosno različitim vrstama, biodiversitetom, ali se spominje 9, i tu je predstavljeno 9 karanfila, među kojima su ugroženi, potencijalno ugroženi, endemični i rijetki karanfili samo u Bosni i Hercegovini. Od drvenasti vrsta, Pančićevu morku je nemoguće zaobići, dakle, postoji područja, to je reliktna vrsta koju je opisao Josif Pančić. Imamo tu nekoliko primjeraka i munika ili endemični bor, i to su vrste neke od vrsta koje se u ovom trenutku mogu vidjeti u botaničkom vrtu.